S nedavno obnovljene plaže u Uvali, građani i posjetitelji naiđu na ovakve prizore. Stanje na šetnici Nika i Meda Pucića daleko je od idealnog. Osim kabela koji zastrašuju prolaznike, duž cijele šetnice postavljene su čak tri različite vrste ograde, a pojedini dijelovi predstavljaju veću opasnost nego zaštitu. Šetnica je u popodnevnim satima puna obitelji s djecom, zbog čega je stanje svakako zabrinjavajuće. Mišljenja prolaznika su različita. Pa ograda mi se čini dosta dobra, ali mislim da bi trebalo malo obnoviti. Šetnica je jako lijepa, vidim da su neki radovi na ogradi. Stvarno ne izgleda baš lijepo, što je šteta jer je pogled predivan. Treba još tamo kod Levanta malo popraviti, a inače sve skupa u redu. Ne smeta mi uglavnom. Šetate ovdje svaki dan? Pa uglavnom ujutro učinim zir do Levanta i vrati se natrag i tako. Pa je moje mišljenje da ovo dobra šetnica na ovom dijelu. A svakako da bi trebalo nju staviti u funkcionalno stanje, da nema nikakvih problema i opasnosti za šetače. Ja sam zasubljeno, ako se nešto radi, da se radi temeljito i uredno, pa nek je to napravljeno na minimum jedan dio ove godine, pa drugi, ako se ne može u sve odjednom, ali da se radi kako treba. Šetnica se u nekoliko navrata obnavljala kroz povijest, no nikad u cijelosti. Razlozi za odgodu obnove bili su većinom vezani za radove na obližnjim hotelima, a po njihovu završetku opet se obećavalo, no od toga ništa. Ono što nije završeno će biti završeno u narednih mjesec, dva dana. Stavljamo također i novu javnu rasvjetu koja će biti u zidu sa desne strane i dio ćemo ograde proširiti. Ova sezona će biti riješena recimo 50%, a za drugu sezonu sa morem i portanem, sa kompasom mi ćemo onda produžiti i ogradu i riješiti vjerojatno i proširenje onoga dijela koji ide od hotela Kompas pa do hotela More, gdje je poprilično usko. Vjerojatno ćemo ići na jedno rješenje koje će biti šire od prilike negdje pola metra do metar, a ne ugrožavajući ljude koji se dole kupaju. Po dolasku na vlast, Mato Franković krenuje s revizijom dosadašnjih projekata, a najavljen je i niz novih. Već sljedećeg ponedjeljka vijećnici će raspravljati o rebalansu proračuna, a potom kreću planovi za proračun za sljedeću godinu. A hoće li u njega biti uvrštena rekonstrukcija šetnice koja je godinama zanemarena, nismo uspjeli doznati, jer iz gradske uprave nismo dobili odgovor. No sve će biti jasnije već sredinom studenog, dokada je rok za predaju amandmana na proračun za 2018.